Dobrodošli u još jednu epizodu CrowOpsa. Ako još niste, pozivam vas da se pretplatite na kanal, dijelite i lajkajte video, te naravno uključite se u raspravu u komentarima. To nam sve pomaže da nastavimo rasti kao zajednica. Današnja tema je nešto što su mnogi od vas već tražili i sigurno neće biti posljednja epizoda posvećena ovom tenku, a nadam se da će iduće čak biti i terenskog tipa. Također bi se prije nego počnemo želio zahvaliti ljudima iz Đure Đakovića specijalnih vozila koji su mi izašli u susret i pomogli mi u pripremi ove epizode sa informacijama i popratnim materijalom. Tank M84A4 glavni je tank Hrvatske vojske u kojoj mu je službena klasifikacija glavno borbeno vozilo i trenutno je najnapredniji operativni tank u hrvatskom susjedstvu, barem dok ne stignu prvi mađarski Leopardi 2 A7+, a koristi ga samo Hrvatska i Slovenija. Nadimak Snajper dobio je zbog odlične preciznosti novog sustava za upravljanje paljbom koji je srž ove modernizacije, no prije nego što se dublje pozabavimo s njim, kratko ćemo proći sam tank M84. Ovih je tenkova proizvedeno više od 700, proizvođači su bili razasuti po cijeloj bivšoj Jugoslaviji, a u Đuri Đakoviću se proizvodilo oklopno tijelo, različiti sklopovi i spremnici, te se verificirali svi sklopovi, uređaji i integrirali se u sam tank, odnosno sklapao se završni proizvod, te su se provodila sva testiranja. Koliko je tank složeni sustav, najbolje svjedoči da je od svih oružanih sustava u bivšoj državi jedino za održavanje M84 zadužen bio originalni proizvođač, a ne neki od remontnih zavoda. Kvaliteta proizvodnje je bila izuzetno visoka, a od 1991. Đuro Đaković proizvodi tenkove i modernizira ih, održava te provodi svu logističku podršku za sve tenkove Hrvatske vojske. Koliko je važno što je originalni proizvođač ostao kao glavni nositelj održavanja tenka, najbolje svjedoči to da su hrvatski tenkovi najispravniji i u najboljem stanju od svih tenkova M84 uopće. Glavno mu je oružje 125 mm glatkocijevni top 2A46, proizveden u novom travniku koji je zbog tehnologije proizvodnje daleko pouzdaniji, odnosno ima daleko dulji životni vijek od topova 2A46 proizvedenih u Rusiji. Top ima elevaciju od -6 do +16 stupnjeva i brzinu djelovanja od 8 hitaca u minuti. S njim je spregnuta i jedna 7,62 mm strojnica PKT, dok je na krovu tenka još jedna teška strojnica NSV od 12,7 mm. M84A4 Snajper ima poboljšani motor V46TK od 1000 konjskih snaga, što mu osigurava odličnu pokretljivost, maksimalnu brzinu od 65 km/h te autonomiju od oko 650 km, iako to naravno zavisi i od terena. Srž tenka M84 je novi sustav upravljanja paljbom nazvan Omega 84. On je razvijen u suradnji sa slovenskom tvrtkom Fotona u 90. godinama prošlog stoljeća kako bi se riješio problem nedostupnosti komponenti i originalnih proizvođača zbog naravno promijenjenih političkih okolnosti. Novi SUP je dodatno poboljšao preciznost u odnosu na stari SUP koji je i onako bio vrlo precizan, a inače ni jedan ni drugi nemaju nikakve veze sa sustavom za upravljanje paljbom sa T72. Novi SUP na M84A4 znatno povećava izglede pogotka prvim hicem iz mirovanja ili iz kretanja protiv pokretne ili stacionarne mete. Glavni dijelovi sustava za upravljanje paljbom Omega 84 su stabilizirana ciljnička sprava SGS 84, servoelektronički blok, senzori pravca, nagiba, meteosenzor, elevacije, digitalno balističko računalo DBR 84, upravljačka ploča zapovjednika i ciljača i žiroblokovi. Dnevni kanal SGS 84 ima uvećanje od 10 puta što omogućava djelovanje na više kilometara, dok noćni kanal ima uvećanje od 7,5 puta, pasivnog je tipa, druge ili treće generacije. Laserski daljinomjer omogućava mjerenje udaljenosti do 10 km. Snajper ima i povećane izglede preživljavanja, iako mu oklop nije pojačavan, ima detektor laserskog ozračenja koji je integriran sa sustavom bacača dimnih kutija za slučaj da se detektira laserski snop daljinomjera ili primjerice laserski navođene protuoklopne rakete.
Također ima i novi NATO-kompatibilni NBK detektor, kao i digitalne sustave unutarnje i vanjske komunikacije. Proces generalne revizije tenkova za Hrvatsku vojsku uključuje i modernizaciju sustava veze, i to modernim sustavom za internu komunikaciju, te modernim glasovnim i podatkovnim radio uređajima koji osiguravaju NATO kompatibilnost. Budući da su neki od sustava tenka zastarjeli ili se ne proizvode, konstantno se radi na razvoju uređaja koji mogu zamijeniti starije varijante, odnosno replicirati njihove funkcije i biti integrirane u tenk, ali naravno uz primjenu modernih tehnologija. Baza za cjelokupnu modernizaciju i digitalizaciju tenka bio je mikrokontrolerski sklop internog naziva MCS, koji je omogućavao lakše provjere sustava, a bio je zamišljen kao osnova za ugradnju novih digitalnih podsustava, kao što je na primjer novi sustav za upravljanje automatom punjenja. Razvijena su i brojna rješenja koja do sad nisu serijski primjenjivana, ali su vrlo zanimljiva. Radi smanjivanja ovisnosti o uvozu, u Đuri Đakoviću je razvijena nova zavarena kupola sa sendvič oklopom, koja je znatno bolja i modernija od stare, a ima i više prostora za smještaj opreme. Razvijena je i testirana i potpuno nova digitalna ploča vozača, no zbog proračunskih ograničenja nije serijski ugrađivana, iako bi naravno bila od velike koristi i znatno manja investicija od primjerice promjene cjelokupne kupole. U različitim fazama su razvijani i testirani razni sustavi, kao što je zaštita motora i transmisije, koja služi tome da se spriječi oštećenje uslijed neispravnog rukovanja ili nenadanog otkaza nekog od pogonskih podsustava. Zatim novi protupožarni i protueksplozijski sustav sa UV senzorima. Pa TAPA, tenkovski automatski punjač akumulatora, koji se može ugraditi u tenk, a punjenje akumulatora se može vršiti bez vađenja iz tenka. U Đuri Đakoviću su u M84 ugradili i elektropogon kupole i topa, čime se osigurala kvalitetnija stabilizacija i brže okretanje kupole i pomicanje topa, što je ključno za sposobnost lovac ubojica. Zatim reaktivni oklop, daljinski upravljana stanica, kao i klima uređaj te još dosta toga. Treba istaknuti da je MORH za hrvatske M84A4 nabavio sustav SONG, sustav za obuku i nadzor gađanja, koji je jedinstven takav sustav uopće. On omogućava borbenu obuku posada tenka uz višestruko manje troškove i jednostavnije, što omogućava veću uvježbanost i veći stupanj borbene spremnosti uz manje utrošenih resursa. Sustav se sastoji od upravljačke elektronike i nosača strojnice NSV od 12,7 mm koji se ugrađuje na cijev topa. Upravljačka elektronika zapravo vara izvorne sustave tenka na način da omogućava ciljaču da provede sve radnje i postupke djelovanja tenkom, odnosno topom, no u trenutku okidanja umjesto ispaljivanja projektila iz 125 mm topa se ispaljuje zrno iz 12,7 mm strojnice koja je postavljena na top. Naprednija verzija ovog sustava, koja nije nabavljena za MORH, uključuje praćenje svih parametara i prenošenje slike iz tenka koji djeluje iz pokreta na nadzorno mjesto instruktora gađanja. Prostora za modernizaciju M84 ima. Studija modernizacije je u visokoj fazi gotovosti, te već praktički potpuno definirana preporučena konfiguracija modernizacije i potpuno poznata i spremna mreža renomiranih domaćih i stranih partnera i dobavljača, kojom će se omogućiti podizanje tenka M84A4 na jednu sasvim novu razinu. Što će na kraju od toga biti ćemo vidjeti, no svakako je nužno da se maksimalno iskorištavaju kapaciteti domaće vojne industrije, da se ona podupire na sve moguće načine, ne samo jer se time jača obrana, nego i zato jer se u ovim kriznim vremenima izazvanim protupandemijskim mjerama itekako treba boriti za svako radno mjesto u visokotehnološkim i stručnim poslovima, kao i za reindustrijalizaciju zemlje u cjelini, u čemu vojna industrija itekako može biti vodeća i glavni pokretač. Evo, toliko za danas. Nadam se da vam je bilo zanimljivo, hvala vam što ste odgledali do kraja i recite mi svakako u komentarima što mislite o M84A4 snajperu te njegovim perspektivama u budućnosti i za modernizaciju. A mi ćemo se uskoro vidjeti u idućoj epizodi CRO Opsa.